Pozdrav svima, moje ime je Dario Zurovec, gradonačelnik sam grada Svete Nedjelje i zastupnik u Hrvatskom saboru od strane stranke Fokus. Tipični dan, pogotovo pred kraj godine, pogotovo u predbožićnom razdoblju je takav da zapravo se svi bavimo sa proračunom i planiranjem projekata i radova za sljedeću godinu, a ujedno i završavamo sve ono što se god treba završiti kroz ovu godinu. Dosta su nam velike ambicije baš evo za sljedeću godinu s obzirom na MPO, s obzirom na EU fondove i s obzirom da tu smo planirali skoro 100 milijuna kuna financiranih projekata za ovaj naš mali i slatki grad. Pa evo, dnevna rutina izgleda zapravo da se probudim. Imam jednu malu kuglicu koju sam kupio u Decathlonu s kojom si izmasiram stopala da mi se odmah probudi organizam. Napravim malo razgibavanje, nešto shadowboxinga, eventualno koji sklek nabacim ili neku vježbu čisto da mi se organizam probudi. Još se uvijek pokušavam prisiliti da ujutro idem trčat, to i dalje dosta rijetko radim, ali mislim da je to nekak najbolje. Kada započnem dan sa sportom i sa rekreacijom, imam osjećaj da imam puno više energije kroz dan, pa čak sam i shvatio da se i zdravije hranim kroz dan, pa onda puno manje nekakvog šrota u sebe unesem. Pa san mi je da dobijemo novce za izgradnju škole u Strmcu, a najgore mi je bilo da ne dobijemo apsolutno ni jednu lipu i da se nastavi sa velikim brojem inspekcija i prijava koje inače imamo na dnevnoj bazi. Pa evo, što se tiče ove godine, bez obzira na jedno crno razdoblje, bez obzira na koronu, uspjeli smo zapravo sve naše projekte dovršiti i neke stvari koje su se dugo godina obećavale i dugo godina su bile u ladice, uspjeli smo konačno dovesti pred realizaciju, od izgradnje škola, od izgradnje prometnica, a jedna točka na i je zapravo najveća privatna investicija u Hrvatskoj od strane tvrtke Bugatti Rimac, to jest od Rimac grupacije, gdje zapravo mi ćemo imati mogućnost zapošljavanja preko nekoliko tisuća ljudi i napraviti možda i najveći gospodarski pomak u ovom dijelu Hrvatske, ako ne i u cijeloj Hrvatskoj. A ima puno toga, ali evo recimo jedna sitnica koju rijetko ko zna, pokojnom djedu sam pobjegao jednom iz glazbene škole, išao sam po betonki pješice ko klinac 4 godine i onda se on sav preplašio i mene su nepoznati ljudi pokupili. Volio bih iskreno da se sjećam ko su ti ljudi i bili su skroz ok, mogli su me realno oteti. I onda je bila jedna situacija da je djed otišao na policiju i rekao je da je izgubio unuka i kaže mu policajac, ali čujte, to nije moje dijete. Kaže on, nije ni moje, ali ja bez njega ne mogu doma. Tako da evo, to je jedna situacija malo životna. Želim vam u sljedećoj godini puno uspjeha, da budete prvenstveno hladne glave, toploga srca, da pazite zapravo prvenstveno na sebe, ako pazite na sebe, pazit ćete i na druge. Probajte živjeti uredno, ovih nekoliko proteklih godina nas je naučilo da ne treba nikad stvarati pretjeranu psihozu, nego živjeti zdravo razumski, živjeti korektno i lijepo i mislim da nam se onda slijedi vrlo lijepa budućnost.